li ikada čuli za Star Warse, ratove zvijezda ili, kako je zapravo ispravno, zvijezdane ratove? Naravno da jeste. A jeste li ikada čuli za May the 4th? May the 4th je svjetski dan zvijezdanih ratova koji se svake godine obilježava, kako naziv kaže, 4. svibnja. Naziv dolazi od poznate filmske rečenice May the Force be with you ili Neka sila bude s tobom. Ove godine udruga Star Wars Hrvatska je pripremila poseban program kojim ćemo proslaviti svjetski dan zvijezdanih ratova. Stoga pozivamo sve vas da nam se pridružite u subotu 6. svibnja 2017. godine u prostoru Centra Mladih Ribnjak u Zagrebu. Očekuju vas radionice, Star Wars igre za djecu, predavanja, izložbe, natjecanje u kostimima te druženje i fotografiranje s vašim omiljenim Star Wars likovima. Program počinje u 11 sati i traje sve do 19 sati. Pozivamo i odrasle i djecu. Volite zvijezdane ratove? Bili light side ili dark side? Dođite na Parkside, jer ovo je događaj za vas. Ja sam spreman i dolazim, a vi?